Medijski prostor u našoj zemlji dobio je prvu community radio stanicu. Osnivač udruženja Naša djeca prva je nevladina organizacija koja je od Regulatorne agencije za komunikaciju u Bosni i Hercegovini dobila frekvenciju i suglasnost za emitiranje cjelodnevnog programa, čiji će sadržaj za početak kreirati aktivisti ovog, a kasnije i drugih udruženja i nevladinih organizacija, kao i mladi ljudi. Radioaktiv. Potpuno bezopasan za konzumaciju. Preporučena doza 24 sata dnevno. Ovako je ozvaničen početak rada prvog radija u zajednici u našoj zemlji. Ovaj projekt u našoj djeci žele već 20 godina. Mi smo mediji koji radi isključivo za zajednicu, sada trenutno za Zenicu, nadamo se da ćemo se širiti dalje. Znači mi ne podležemo, nemamo marketinga, nemamo sponzoriranog programa, dakle finansijski nas niko ne gura, tako da mi imamo pravo da kažemo ono što nas boli i ono što želimo da kažemo i ono što žele djeca i mladi da čuju. Ovom stanicom smo obezbjedili da ne pišemo samo mi o mladima, ne vidimo koja oni imaju prava, već oni će sami da reknu to, preko bit će im slobodno to, oni su na kraju krajeva i stručnjaci. Pokretanje vlastitog radioprograma će ovom udruženju biti i svojevrsna prekretnica u djelovanju. Plan im je da razvijaju suradničku mrežu u školama i nevladinom sektoru. Do tada će o programu brinuti aktivisti udruženja okupljeni u omladinski pres Naša djeca. Mi ćemo se bazirati na to da omladinski pres nekako naraste, evaluira i da to bude nekakav regrutni centar za ono što nas čeka ovdje na radiju. Cjelodnevni program uz obilje urbane muzike daje šansu mladim ljudima da u okviru edukativnih, kulturnih, zabavnih i sportskih sadržaja javno zagovaraju i utiču na osiguravanje boljih uvjeta za život djece i mladih osoba. Radioaktiv Naša djeca Zenica možete slušati na frekvenciji 88,5 MHz. Tu smo i na web streamingu na web adresi radioaktivzenica.com. Svakako pozdrav svim gledateljima Federalne televizije. A pozdrav gledalcima i od ekipe Informativno-tehničkog centra u Zenici. Također Gordana, hvala lijepa. Skijališta na Kupresu i ove zime su preplavili ljubitelji bijelog sporta. Najviše je gostiju iz Dalmacije, ali tu su i oni iz središnje Hrvatske, Hercegovine i općina u susjedstvu Livne, Tomislavgrada i Bugojna. Budući da je počela nastava, radnim danima skijaša je manje, a gužve su i dalje najveće subotom i nedjeljom. Tako je bilo i protekloga vikenda. Parkiralište Sportsko-rekreacijskog centra Čajuša okupirala su uglavnom vozila iz Splita, Zadra, Šibenika i Dubrovnika. Svima njima Kupres je najpovoljnija destinacija, i zbog blizine, ali i zbog jeftinijih aranžmana. Za staze i domaćine imaju samo riječi hvale. S obzirom da smo mi slični ljudi, domaćinski, sve pet. Sasvim sam zadovoljan, nisam baš odavno bio na snijegu. Ovo je prvi put nakon puno godina i skroz je lijepo. Dobro, staza je jako velika. Premda na prvi pogled izgleda da je sezona u punom jeku, recesija je ipak uzela svoj danak. Moramo primijetiti da turista ima, evo ovdje smo na terenu, ali se dobro primjećuje da je smanjena potrošnja svih ovih koji dolaze ovdje, ipak djeluje i na nas. Kuprešacima je odavno jasno da razvoj turizma ne mogu bazirati samo na zimskoj ponudi i varljivom vremenu. Znači evo da ovdje neki 22 hektara zagovaramo da će ići gradnja sportskih terena. Neki 4 velika nogometna igrališta, 5 malih nogometnih, 3 rukomet, 3 košarka. I sve to sa pratećim objektima, šetnicom, biciklističkim i trim stazama. Vrijednost tog projekta bila bi oko 20 milijuna maraka. S gradnjom bi se počelo u ovoj godini, a odvijala bi se u nekoliko faza. U projektu bi uz poduzetnike sudjelovala i općina Kupres, a cilj je jedan – razvoj ljetnog i sportskog turizma, zašto Kupreška visoravan ima idealne uvjete. A hoće li vrijeme poslužiti sve one koji namjeravaju na skijanje u sljedeća 3 dana? Pogledajmo u nastavku. Prognoza vremena. Sutra će u našoj zemlji biti pretežno oblačno vrijeme. Najprije sa kišom koja će postupno u Bosni prelaziti u susnižicu i snijeg, dok je u Hercegovini uz kišu moguća i grmljavina. Na planinama snijeg. Jutarnja temperatura od -2 do 3, na jugu do 7 stupnjeva. Dnevna od 0 do 6, na jugu do 10 stupnjeva Celzijevih. Za srijedu i četvrtak meteorolozi najavljuju oblačno vrijeme sa snijegom. Toliko za danas. Hvala što ste bili s nama i doviđenja.